Ja sam danas odlučio pričati o romanu Zmaj ispod staroga grada, zato što posebno obožavam knjige koje se temelje na fantaziji. Da biste znali o čemu ću ja sada pričati, trebate znati legendu o zmaju koja kaže da mu se glava nalazi ispod staroga grada Zrinskih, a rep mu se nalazi ispod crkve. Vatroslav je bio 11-godišnji dječak čija se obitelj presela iz Zagreba u Čakovac, pa je morao promijeniti čitavu školu i razred. Već prvi dan upao je u nevolje sa školskim nasilnicima, od kojeg ga je spasila učenica njegova razreda, Morana. Nakon nekog vremena, Vatroslav se sprijateljio sa Sebastijanom, s dječakom s kojim sjedi u klupi, te su svaki vikend dolazili jedan kod drugoga igrati igrice. Sebastijanova majka to je odobravala, no Vatroslavova nije, te ih je potjerala iz sobe i rekla im da se odu igrati u park. Pored parka bile su ruševine staroga grada Zrinskih, kojima su se dječaci divili. I dok su pričali kako je bilo fora živjeti u tom gradu, naletjeli su na djevojčice njihova razreda, Niku i Moranu. Dok se Nika hvalila s time što je hakirala Vatroslavovo računalo, Morana je pronašla tajni prolaz prekriven grančicama. Odlučili su ući u taj tajni prolaz, no ubrzo su saznali kako je to slijepa ulica i kako je već jako kasno, te moraju ići kući. Dogovorili su se da će istražiti tajni prolaz neki drugi put. U listopadu učitelj likovnoga je organizirao izlet u Štrigovu, gdje je četvorka vidjela zmaja na freskama Ivana Rangera, kojeg nitko drugi nije mogao vidjeti. Na povratku prema autobusu pronašli su novi tajni prolaz, gdje su našli 3 znaka runa i 3 slova glagoljice, što nisu znali što znače, pa su se odlučili vratiti svojoj grupi. Napokon je došao dan kada su odlučili istražiti tajni prolaz u parku, pa su našli tajna vrata koja se otvaraju magičnim slovima. Ušli su unutra. Bilo je sve puno magle, tako da ništa nisu mogli vidjeti, pa je Vatroslav slučajno stao na ljudsku lubanju, što je bilo toliko strašno da je trčeći pobjegao iz parka, dok ga je od stopu pratila ostala trojka. Odlučili su više ne ići kroz taj tajni prolaz. Nakon nekog vremena, kad su u knjižnici tražili knjige koje govore o povijesti staroga grada, pronašli su knjigu pod nazivom Sibila, za koju se ispostavilo da Moranina prabaka ima original, pa su je odlučili posjetiti. Moranina prabaka im je dala Sibilu, ali i srebrni nož i srebrni medaljon, za koji kasnije saznaju da Sebastijan i Nika ne mogu dotaknuti bez da se gadno opeku. Odnijeli su ta 2 predmeta na procjenu u robnu kuću, gdje Morana otkriva moći kontrole tuđega uma. I sada kada su više znali o povijesti staroga grada, odlučili su se ponovo zaputiti u podzemlje kroz prolaz u parku. No ovaj put nisu odmah pobjegli, nego su odlučili istraživati, pa su pronašli ogromni kostur za koji su pretpostavili da je zmajski i veliko zmajevo jaje. U sobi s jajetom također su pronašli udubinu u zidu, koja je bila taman velika da bi u nju stao medaljon koji je prabaka dala Morani. Morana je gurnula medaljon u tu dubinu i podzemlje je počelo tutnjati. Kad je to sve bilo gotovo, Morana je zabila srebrni nož u ta vrata i teleportirali su se u dvorac Trakošćan. Nakon ove ekspedicije, četvorka imala puno pitanja. Nakon što je sva 4 člana izašla iz svih kazni, zaputili su se u park. Tamo su saznali da je Vatroslav imun na vatru, no dok su ostali probavali peče li njih, netko im je stavio maramice na usta, pa su se svi onesvijestili. Vatroslav je zadnji došao svijesti i vidio kako je četvorka vezana za stolce, te kako im otmičari ubrizgavaju nekakvu crvenu tekućinu u vene, za koju su im kasnije rekli da je zmajeva krv i da će ih preobraziti u njihov pun potencijal, što god to već značilo. Kad su bili gotovi, Nika je uspjela Morani skinuti flaster sa usta, pa je Morana naredila otmičarima da ih puste. Kad su se vraćali kod Nike doma već je bila njena majka, Lukrecija, vampirica koja im je rekla da je Vatroslav zmajo čovjek, Sebastijan vukodlak, Nika vampirica, a Morana vještica. Također im je rekla da bi htjela uzeti Niku sa sobom, te ju pretvoriti u pravu vampiricu. Morani se to nije svidjelo, pa joj je naredila da ode. Nakon tjedan dana bez nevolja, Lukrecija je otela Niku, pa joj je trojka pošla spasiti u dvorac Veliki Tabor, uz pomoć Nikinoga oca i Sebastijanove majke. No, upali su ravno u zamku vampira. Ali na svu sreću, Sebastijanova majka je imala tetovažu
koja ju je činila nevidljivom za oči vampira, pa je uspjela osloboditi ostalu četvorku. Četvorka je pokazala iznimnu moć, pa se Lukrecija predala i pokazala im izlaz iz dvorca, te im je obećala da će ih ostaviti na miru. Kada su proslavili Nikin rođendan, Morana ih je teleportirala u sobu sa jajetom. Kada su čitali knjigu zmajeva, jaje je počelo glasno pucketati. Što mislite, što će se izleći iz jajeta?